Još ću ponoviti jednu stvar koju sam malo prije rekla, ta budućnost, nažalost, sretna budućnost, je osim... 204, onda su mi krivo rekli, ja se ispričavam svima vama. U svakom slučaju, želim sretan rođendan Osijeku, Osječankama i Osječanima i drago mi je što opet imam prilike biti ovdje u Biljana, gdje sam to, Slavoniji, govoriti o nečemu što je u samoj srži SDP-ove politike. Lili nam je ispričala jednu priču koju često bavimo stvarima koje su samo naizgled bitne. Oko njih se prepucavamo nekad tjednima, mjesecima. A zašto? Jer je na takve stvari puno teže dati odgovor i rješenje nego na neke druge koje možeš riješiti potezom pera. Mislim o projektu Slavonija. Tomušić ima prekrasno vinariju. Odlično, baš lijepo izgleda. Lijepo izgleda. U Toskani bi isto lijepo pasala. Gabriela Žalac imala fantastičnu feštu za rođendan. Evo to mislim o projektu Slavonija. To.